održavanje i unapređenje dostignutog nivoa borbene spremnosti jedinica oružanih snaga Bosne i Hercegovine osnovni je cilj vježbe Kombinovani napor, koji je na poligonu Manjača okupio više od 800 pripadnika lake pješadije. Ono što predstavlja posebnu vrijednost svemu ovome jeste činjenica da je ovo u stvari ključni događaj i kruna svih aktivnosti od uspostave oružanih snaga, posebno aktivnosti koje sprovode u zadnjih 3 godine. Kompletan koncept razvoja operativnih sposobnosti je u stvari namijenjen partnerskim zemljama radi unapređenja procesa interoperabilnosti i kompatibilnosti naših jedinica. Ovom vježbom mi izvršavamo smjernicu ministra obrane gdje trebamo imati 8% postrojbi spremnih za razmještaj u mirovne misije. Sa ovim brojem od 819 u bataljonskoj borbenoj grupi mi to izvršavamo. Nakon petodnevne vježbe, procjenu osposobljenosti jedinica izvršit će zajednički tim sastavljen od ocjenjivača iz zemalja NATO snaga i Partnerstva za mir te oružanih snaga Bosne i Hercegovine. NATO advisors alongside BIH. NATO savjetnici zajedno sa predstavnicima BiH dolaze iz Slovenije, Italije, Turske, Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država, kao i partnerskih zemalja poput Austrije, Irske i Srbije. Ovaj događaj je dobar pokazatelj dobrobiti koje dolaze iz razmjene znanja, opreme i stručnosti velikog broja profesionalaca iz oblasti odbrane. Zadovoljstvo zbog održavanja ove vježbe su izrazili i najviši zvaničnici Bosne i Hercegovine. Preko 2000 taktičkih zadataka NATO ocjenjivači će ocijeniti, ja se nadam uspješno. Poprilično sam siguran da će ishod biti pozitivan, znajući kako naši vojnici rade i kako djeluju. Ukoliko uspješno okončaju obuku, pripadnici jedinice ranga bataljon oružanih snaga Bosne i Hercegovine će biti spremni za učešće u budućim mirovnim misijama u svijetu. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.